Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa usalli wa usallim ala khatimil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga braćo i cijenjene sestre, Allah je uzdigao svoju knjigu, učinio je plemenitom i vrijednom i važnom. Toliko da kada bi svi ljudi u nju vjerovali, to ništa ne bi povećalo njenoj važnosti i njenoj vrijednosti. Ali isto tako, kada svi ljudi ne bi vjerovali u Kur'an, to ništa ne bi umanjilo od vrijednosti Kur'ana i njegove važnosti. I ta važnost i vrijednost Kur'ana je važnost i vrijednost islama. Kao što je rekao Allahu poslanik sallallahu wa sallam u hadisu Ebu Zara, kojeg bilježima muslim, da je uzvišeni gospodar rekao Ja ibadi, lau anna evvelakum wa akhirakum wa insakum wa džinnakum, kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum. Ma nekasa dhalike Mimma inda Allahi šeja. Kada bi svi ljudi, od prvog do posljednjeg, od džina i ljudi, imali najgore, najpokvarenije srce jednog od vas, to ništa ne bi umanjilo kod uzvišenog Allaha. A isto tako je rekao poslanik Ali s.a.v. kada bi ljudi bili na najboljem, najpobožnijem, najljepšem srcu nekog čovjeka. Poznati abasijski halifa, Me'mun, jedan od najvećih halifa u tom ranom periodu islamu u tim prvim stoljećima, veoma je utjecajan bio. Ali u njegovim dvorima našao se jedan židov jevrej koji je imao prelijep rukopis. A knjige nisu se štampale kao danas, već se svaka pojedinačno prepisivala. Pa se halifi svidio njegov rukopis. Mnogo se svidio njegov rukopis. I žao mu bilo da takav čovjek ne koristi islamu i muslimanima. Pa jednog dana došao i da razgovara sa njim, da vidi da primi islam. Ovaj neće. Pa on pokušava na razne načine, sa poklonima, sa obećanjima, na razne načine ga postičući da prihvati islam. Međutim, nikako nije htio da prihvati islam. Prošlo je neko vrijeme kad je ovaj otišao sa dvora i sretne ga ili čuje za njega halifa kad on primio islam. Pa kaže, zašto si primio islam ili kako si primio islam, a nisi htio kod mene kada sam te ja kao halifa podsjecao i obećavao ti i nudio ti da ćeš imat povlastice kao musliman. Kaže on, ja imam lijep rukopis i prepisivao sam te vrat jevrejskim rabinima. I kada bih bi pripisivao, nekad bi nešto izostavio, a nekad bi greškom dodao. I predam njima, ponudim im da uzmu to kupe od mene i oni to kupe. Pa sam prepisivao inđil najljepšim rukopisom. Isto tako desi mi se da nekad pogriješim, pa ispustim koju riječ ili dodam neku riječ i nakon što to prepišem, ponudim kršćanskim monasima i oni to od mene kupe za mnogo novca. Kaže, pa sam uzeo da prepišem Kur'an, da prepisujem. Pa sam prepisivao i desi se da pogriješim. Pa sam ponudio muslimanima da kupe to od mene. Kaže, pa nisu htjeli da kupe kad su vidjeli da ima greška. Prepoznali su da postoji greška i odma su odbili da kupe. Pa sam se, kaže, ubijedio da Allah je taj koji čuva Kur'an. Jer se on obavezao kada je rekao Inna nahnu nezelne zikra Doista smo mi objavili opomenu Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Pa se Allah obavezao da će on lično čuvati Kur'an, a dao je i Tevrat i inžil da ga čuvaju ljudi. Pa je Kur'an ostao nepromijenjen, a ove su se knjige iskrivile. I kaže, zbog toga sam, sam to vidio primio islam. U poznatom hadisu, hadisu Bera ibn Aziba kojeg bilježi imam Ahmed u svom musnedu, ibn Hibban u svom sahihu i hakim u svom mustedreku, stoji da je Allah u poslanik alaihi opisao šta će se desiti sa dušom vjernika kada se vrati u čovjekovo tijelo u njegovom kaboru. Pa je poslanik Ali Selam rekao, a zatim se spusti, odnosno melek ispusti čovjekovu dušu u njegovo tijelo, u kaburu. Pa mu dođu dva meleka, crno plave boje. Postave ga u sjedeći položaj i pitaju ga, ko je tvoj gospodar? Koja je tvoja vjera? I ko je poslanik koji ti je poslan? Pa kaže poslanik, ali je što se tiče vjernika, on će reći, moj gospodar je Allah. Moja vjera je Islam. A moj poslanik je Muhammed sallallahu alihi wasallam. Pa će ga upitati, a kako si to znao? A on će reći, čitao sam Kur'an, i vjerovao u to. I zato, da ne zaboravim na kraju reći, Kur'an, čitanje, vjerovanje, razmišljanje, izučavanje, najveći je razlog i najbolji razlog, najveći sebeb da čovjek se učvrsti u svojoj vjeri i da se pripremi za ovo što svakog čovjeka čeka u Kabul. međutim bilo bi veoma kratko da ovdje stanemo. jer kada čovjek se sprema za ovakav ispit on se ne sprema površno nego se sprema da ono što kaže ono što odgovori bude sa jekinom ubjeđenjem jer dosta ljudi fali im jekin, ubjeđenje. A ubjeđenje se povećava. Ubjeđenje se povećava. Kao što to stoji u tekstovima nekih hadisa. Pa prva stvar koju čovjek treba da nauči prije nego što krenemo govoriti o ovim pitanjima, Jesu četiri pitanja. Kao uvod u ovo što ćemo spominjati večeras, vezano za kaburska pitanja, jesu četiri stvari koje treba svaki vjernik i vjernica da znaju. Prva stvar, prvo pitanje koje svako koje svako mora poznavati, jeste da čovjek spozna svoga gospodara, onoga kojeg obožava, sa dokazom. I svoga poslanika, ali i salatu osalam, da je poslanik sa dokazom i da spozna svoju vjeru isto tako sa dokazom. To je prva stvar. Druga stvar jeste da čovjek radi po toj spoznaji, po tom znanju. Da postupa po tome. Treća stvar je, ili treće pitanje, je da čovjek poziva tome. Poziva drugoga. To može biti jedna osoba, to može biti neko blizak, ali isto tako ne mora biti neko blizak. Može to biti neko dalek. Neko koga sretniš jednom na putovanju ili jednom na poslu ili jednom u školi. I četvrta stvar jeste da se čovjek strpi na tome da spozna ove stvari, da u tome bude ustrajan i postojan. I da zna da sva nedaća, svi ezijeti sve neugodnosti koje ga na tom putu snađu, da su zanemarive u odnosu na vrijednost onoga što želi i nastoji spoznati. E sada, kada kažemo da čovjek treba da spozna ove stvari sa dokazom, tome ćemo se vratiti, ali da spomenemo dokaz za ove četiri stvari, ova četiri pitanja koja smo rekli da su uvod u našu večerašnju temu. A to je سوره العصر كاشؤز وزويشيني ني بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر تقومي vremena svi ljudi su u propasti osim oni koji budu vjerovali i jedni drugima istinu budu oporučivali i jedni drugima strpljenje budu oporučivali pa smo rekli da u ovom ajetu imamo dokaz za četiri stvari prva je spoznaja Allaha vjere i poslanika sa dokazom a to je u ovom dijelu osim onih koji vjeruju to je zato što vjerovanje u osnovi je ono što ti naučiš i spoznaš. Jer ono što spoznaš, ako ga spoznaš sa ispravnog izvora i u njega povjeruješ, to je vjerovanje. Ako je to sa iskrivljenog izvora ili lažnog izvora, onda vjerovanje može biti zaprljano ili potpuno iskrivljeno. Osim onih koji vjeruju, to jeste, znaju. I radi dobra djela. Šta je to dobro djelo? Dobro djelo je ono što je učinjeno iskreno radi Allaha i učinjeno je u skladu sa propisima šerijata, u skladu sa onim što je radio Allahu poslanik ali i salatu I kada se spomene, draga braću, zajedno iman i djelo u kuranskim ajetima, onda se pod imanom misli na dijela srca, a pod dobrim dijelima ono što čovjek učini svojim udovima. A za razliku od toga kada se spomenu neovisno jedno od drugog, onda kažemo da je iman vjerovanje objeđenjem, izgovor srcem i potvrda dijelima. Osim oni koji vjeruju i rade dobra dijela, i jedni drugima oporučuju istinu. To jeste, makar jednom se oporučuje, jedan oporučuje drugom ili više njih istinu. Koju istinu im oporučuje? Oporučuje im ovo znanje koje smo prethodno spomenuli, a to je vjerovanje u Allaha, poznaja Allaha, spoznaja Allaha, spoznaja vjere i spoznaja poslanika. Oporučuju jedni drugima tu istinu i da se po tome postupa. I oporučuju jedni drugima strpljenje, ustrajnost na tom polju, ustrajnost na tom putu. I kažemo ustrajnost i postojanost. Ustrajnost da čovjek stalno radi jednu te istu stvar. Kao što je recimo kada je u pitanju spoznaja, odnosno učenje, da čovjek stalno ponavlja ono što već zna. I postojanost da čovjek napreduje u tome ne samo da zna jednu stvar i ostane na istom nivou, nego da se povremeno nadograđuje. U posljednje četiri godine, ovdje na ovom mjestu, na ovom herli mjestu ovoj oazi imana, i znanja i dobrog djela. Allah da učini one koji učestvuju u svim aktivnostima iskrenim i da im u kabuli djela. Održano je više od 350 predavanja. Međutim, to su predavanja uglavnom općenitog tipa. Nisu povezana tako da drugo predavanje vežete za prvo, treće za drugo i prvo i tako dalje. Već po potrebi, kako vide organizatori ili predavač, govori se o određenoj temi. Ali ti znaš da je čovjekovo vrijeme vrijedno, da svako od nas odgovarat će u što je utrošio svoje vrijeme. Pa onda gledaš i nastojimo sa ove strane da napravimo tebi plan i program tako da ti izgradiš sebe i naučno i imanski. A nauka, budući da smo rekli da je osnova ili prvo ovo pitanje spoznaja, ona dolazi sa učenjem. Ona dolazi sa učenjem a vi znate da učenje nije proces samo da jednom čuješ neku stvar i zato čak i neke stvari koje niste učili a naučili ste ih naučili ste ih uglavnom jer ste ih mnogo puta čuli jer takvo je, pardon takvo je učenje da moraš nekoliko puta ponoviti određenu stvar možda u nekada na nekom, u nekom društvu spominje se određena stvar više puta ili onaj ko uči sam sjedne ponavljati neku stvar više puta. I tu, molim vas, budite svjesni svog vremena. A to je da čovjek koliko potroši vremena na određene stvari na koje nije planirao potrošiti vrijeme, poput društvenih mreža ili sjela, da uzme čovjek svaki dan deset minuta, deset minuta, može naučiti ajet minimalno i može sklopiti da nauči nekoliko knjiga sa Kur'anom za nekoliko godina, samo deset minuta dnevno, da ne govorim o tome da može naučiti arapski. Ali kako? Kad je ustrajan, ustrajan, postojan i kada odredi sebi vrijeme, odredi vrijeme sebi za, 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 za tu stvar. Onako čovjeku prođe deset godina, nije bio rat, nije čovjek bio bolestan nije bio poput ovih migranata, stalno tamo van, vraćaju iz granice, oni prijeđu, pa oni ih vrate, pa ne znaju gdje će, ne znaju kako će. Nego ima čovjek rahatluka i vremena, može sebi da odredi, da nauči. I za deset godina može da napreduje. Da ne ostane deset godina, ne zna, ni dva ili tri džuza, onoga što on sam vjeruje da je najljepši i najbolji govor. Onoga što sam vjeruje da ga najviše približava uzvišenom gospodaru. I ovo su četiri pitanja, da ih ponovim. Prvo je spoznaja uzvišenog gospodara, onoga koga treba obožavati, spoznaja vjere i spoznaja poslanika sa dokazima. To je prva, prvo pitanje. Druga stvar ili drugo pitanje je da čovjek po tome postupa i radi i praktično primjenjuje. Treće je da tome poziva. I četvrto je da se strpi na putu spoznaje, na putu rada po tome i na putu primjene a, toga, odnosno na putu neugodnosti koje, sa kojima se susreće na tom putu. A neugodnost jeste, kad kažu sabur, sabur u arapskom jeziku ima značenje da se čovjek a, sustegne od nečega, da se sustegne od nečega. I ovdje kada je u pitanju sticanje nauke, da nešto naučiš, sustegneš se od toga da trošiš vrijeme na neku stranu ili u neku stvar i da potrošiš to vrijeme u izučavanju, učenju nečega, makar to bilo u nečijim u nečim očima beznačajno. Jer kod nas kažu zrno po zrno bogača, pa i ovdje ajed po ajed, hafiz Kur'an. Imam Šafija, Rahmetullah Ali, kada se osvrće na ovu suru, kaže da Allah ljudima nije objavio, osim ove sure, sure El Asr, to bi im bilo sasvim dovoljno. Na šta je mislio imam Šafija? Da li bi to bilo dovoljno da čovjek spozna sve propise vjere? Nipošto. Imam Šafija je mislio da je bilo dovoljno da ljudi shvate obaveznost i važnost ovih stvari. Jer Allah u ovoj suri kaže svi ljudi, cijelo čovječanstvo propast će osim onih koji pri sebi imaju ove četiri osobine. To jeste, moraš shvatiti da je obavezno da spoznaš ove četiri stvari da bi bio spašen i sačuvan, odnosno da ne bi propao. Ima Buharija taj veliki talenat islama. Ne samo islama, vjerujte, nego cijelog čovječanstva. Naslovio je poglavlje u svojoj knjizi vjerodostojnih hadisa, pa kaže poglavlje o tome da čovjek nauči, zna prije nego što nešto kaže i prije nego što nešto uradi. Pa je rekao, jer uzvišeni Allah kaže, znaj da nema drugog boga osim allaha i za oprost grijeha vjernika i vjernica timoli pa odakle imamo Buhari iz ovog ajeta kad on kaže poglavlje o tome da čovjek mora imati, spoznaju, znanje prije nego što nešto kaže ili uradi. Gdje ovdje je ovdje postupak u ajtu? Falem, znaj da nema drugog Boga osim Allaha, to je znanje. Gdje je postupak? Gdje je postupak? Recite. Neko je tamo nešto šapnuo. Slobodno na glas. iz Istihfar čini. Je li postupak? To su riječi. Gdje je postupak? Kako? Stihvar su riječi. Znanje, riječi. Kažu učenjaci poput Ibn Režepa da se to odnosi na istihvar, odnosno na teubu. Jer svaki put kada se spomeni stihfar bez teube, on podrazumijeva teubu. Je li tako? Stihfar je traženje riječima, moljenja Allaha Đalešanu da oprosti grijehe, a teuba je da čovjek srcem čvrsto odluči da se neće vratiti grijehu, odnosno grijesima koje je prethodno počinio. Pa kažu, kao što kaže Ibn Ređep i hambeli te teuba podrazumijeva djela. Teuba podrazumijeva djela, a istighfar je odraz onoga što čovjek uradi kao promjenu u odnosu na svoje grijehe. Izvim koliko je vremena nešto. Još pet minuta. Nah, bereket. Naha bereket. Dobro. <hle> šta će. Pitanja koja smo saznali da ćemo biti pitanje u kaburu, da ćemo za njih odgovarati, trebamo, reko smo, da naučimo ih sa dokazom. Dokaza imamo dvije vrste. Imamo razumske dokaze i šerijatske dokaze. Dokaze ili argumente. I zašto nam je potrebno da kada spoznamo ove stvari, spoznamo ih sa dokazom, rekli smo to je zbog toga da znamo to sa ubjeđenjem, da smo ubjeđeni, da nemamo dvojbi oko tih pitanja. Da bi se postiglo to ubjeđenje, nekada kod nekoga to najbolje funkcioniše i radi kada spozna razumski dokaz. A osnova je da kod vjernika najbolje funkcioniše i djeluje šerijatski dokaz, koranski ajet ili hadis Allahovog poslanika, ali i salatu Međutim, spoznaja dokaza da znaš da je nešto dokaz, kako će znati da je nešto dokaz? Jer mi imamo, nažalost, slučajeva, budući da ljudi mnogo čitaju i u svom čitanju onoga što se piše na društvene mreže naiđu na ono što su šetanske zamke. Pa čuje da kaže, vidiš, kako ću ja znat da je Kur'an tačan? Kako ću znat da je hadis tačan? Kako ću znati onda da ono što stoji u hadisu, i što stoji u Kur'anu da se odnosi tako tačno na meni. Pa je nužno da spoznamo kako je do nas došao taj dokaz, taj šarijatski dokaz. I ono što, što nam je potrebno da, da spoznamo te dokaze jeste prethodno znanje koje imamo. Svako od nas ima neko prethodno znanje. Evo sada, neko je završio a, ovu školu, neko onu, ovi, ovi, manji, oni su još uvijek onaj, u školi, ali već i oni imaju neko svoje predznanje na osnovu kojeg mi sa njima komuniciramo i nastojimo da im nešto objasnimo. Pa je zato neophodno, braću, da bi se postiglo, postiglo to ubjeđenje, da bi se pripremilo za odgovor u kaboru da ove stvari čovjek spozna sa i to je ono što je tema ovog večerašnjeg dijela, odnosno onoga o čemu ćemo govoriti uh, u nekoliko, nadam se, uh, tri ili četiri uh, naj, druženja. Kada spomenemo šerijatske dokaze, oni kod vjernika koji ih je spoznao, djeluju kao što za bolesnog djeluje lijek. Ali lijek koji je efektivan, ne bilo koji lijek, ne pogrešan lijek. Međutim, čovjek koji ne zna da je nešto lijek, on mora spoznati kako je to došlo do njega. I zato što se tiče Kur'ana Kerima, nema dvojbe, ne kod meni, nego kod svih muslimana kao što smo naveli u primjeru na početku ovog druženja da je on oduzvišenog Allaha jer osim što su ga na pamet naučile stotine i hiljade i desetine hiljada muslimana iz generacije u generaciju i vi vidite kod nas kad dođete u džamiju jednu tako onaj, jedan tako relativno mali džemat, koliko imate hafiza u takvom jednom džematu. to samo u jednom džematu ovdje u Tuzli. A šta je sa drugim bosansko-hercegovačkim gradovima? A šta je sa našom dijasporom? A šta je sa umetima koji su nama blizu, poput albanskog naroda, pa onda dalje turskog naroda, pa onda čitavog umeta? Koliko je tu hafiza Kur'ana? I svi kada uče Kur'an, znaju i identično izgovaraju Kur'an, identične riječi, identične harfove. I tako s generacije na generaciju. To je usmeno. A isto tako pismeno. Pismeno je sačuvan Kur'an. Bez da je izmijenjen dodat ili umanjen i jedan jedini harf, pa ne samo harf, nego i oni znakovi na harfovima. Pa od najranijih spisa koji već su ovdje do nas došli iz prvog žiđarskog stoljeća jer je Kur'an ranije pisan na materijalima koji su se vremenom trošili i propadali, do današnjih dana te su stvari identične. Možda postoji oblik harfova da je drugačiji, ali riječi i rednosti je toga nipošto nije različit Što se tiče hadisa Allahu poslanika Ali Saratu on je sačuvan ili sunnet poslanika sallallahu alejhi sačuvan je kao što je sačuvan i Kur'an. Jer neophodan je da se razumije Kur'an. Pa kada se uzvišeni gospodar obavezao da će sačuvati Kur'an, tekst Kur'ana doslovan, neophodno je, podrazumijeva se i da sačuva ono što je neophodno da se taj Kur'an može razumijeti. Pa u to ne spada samo sunnet Allahovog poslanika, ali i sena. Nego šta još? Molim? Jeste? Kako? Dobro, sunnet, hadi, šta još? Dobro, sve ono što je potrebno da razumijemo. Na prvom mjestu, arapski jezik. Arapski jezik. Allah će sačuvati arapski jezik zato što će sačuvati Kuran jer je Kuran objavljen na čistom jasnom arapskom jeziku. Kao što će se sačuvati i sve znanosti koje su neophodne da se Kuran razumije. One u početku islama nisu bile razvijene kao posebne naučne discipline, kasnije su se kao takve razvile, ali su neophodne da se razumije Kuran. I zato pred sudnji dan kao što je došlo u hadisu, kao što je rekao imam šatija, imam tahavija u svojoj poslanici, on kaže Minhu hu a u drugom rivajetu te poslanice beda wa ilaihi ja'ud. Od njega, uzvišenog gospodara, je došao ili po ovom drugom rivajetu objavljen, Pokazao se i njemu će se uzvišenom vratiti. Kako će se vratiti Kur'an? Kao što je došlo u hadisu, Allah će podići Kur'an pred sudnji dan. Kako će ga podići? Podići, ga, podići će ga tako što neće ostati niko da ga zna na pamet. I podići će ga tako što će ga podići iz mushafa neće biti u mushafima zapisan. Nestaće ga. To je pred samo nastupanje sudnjeg dana, kada će na zemlji ostati samo najgora stvorenja, kada će, kako je rekao Allah poslanik, ali salatu Selam, doći abesinac tankih nogu i kjabu će sve kamen po kamen rušiti. U tom periodu Kur'an će biti podignut. Zašto će biti podignut? Zato što ne zaslužuju takvi ljudi, najgori ljudi i najloši ljudi, da u njima se nađe Allahov govor, posljednja njegova objava, i da bude zapostavljen i zabačen i odbačen. Pa će ga Allah uzdići da ostane uzdignut i veličanstven kada ga niko ne bude cijenio, vrednovao poštovao i čitao. Molim Allaha Želešanu da, da nam se smiluje, da nam učvrsti i naš jekin, da nam da, da budemo od onih koji će biti spremni za kaburska pitanja, koji će se znati lijepo pripremati i da sa lahkoćom prođemo ispite njegove uzvišenog Allaha Đalešanu, na ovom svijetu i onoga što nam slijedi na onom svijetu. Amin, ja mene je večeras ovo podsjetilo na a, jednu stvar koja se meni desila kada sam išao na predavanja a u Sarajevu svoje vremeno i sad ja dođem ovdje onaj, na predavanje onaj, osim kad, kad nisam tu trudim se da, da ne propustim kod mojih kolega Lajna nagradio. vi vidite koliko ljudi je danas prohodalo Tuzlom a koliko malo ljudi je došlo možda da obavi namaz u džami ili kućama a još manje je došlo ljudi da nešto nauči od Allahove vjere. Sve jedno ovdje ili na nekom, na nekom drugom mjestu. A pa to podsjeća na hadis kada je poslanik Ali Salatu Selam opisao šta će se desiti na sudnjem danu. Kao što kaže Ebu Hureyre da je rekao uzvišeni Allah će dozvati svojim glasom, glasno pa će reći, o Ademe, izdvoji iz svojih potomaka skupinu za džahennem. Kaže, gospodaru moj, kolika je ta skupina? Kaže, od svake 1999. Ukazujući na mnoštvo onih koji su na stramputici i na malobrojnost onih koji su na pravom putu. Pa sam iskreno, onaj, kad sam ušao na vrata, a, to mi je palo na pamet, onako prva stvar. I veoma sam zahvalan i vama ovdje i tamo našim sestrama a, da ste došli da se družimo gdje ćemo spominjati ajete uzvišenog gospodara i hadise našeg poslanika ali salatu selam i u, uveličali ste ovo naše večerašnje druženje. Molim Allaha Đelešanu da vas obila to nagradi i to sve pored, pored velike zime i pored prilično a, slabog, slabog grijanja ovdje u, u, u Lavazi.